ga ranije, je li vam to najjači adut s kojima izlazite na izbore i koliko ste fit za izbore? Kaže jučer premijer da mu se čini da nitko od oporbe baš nije fit i da bi svima pasalo da izbori bude za par godina po spremnosti po onome što je vidio. Pa sigurno smo puno više fit od Plenkovića, dakle, to se vidi i fizički, i psihički, i mentalno i na svaki drugi način, tako da, istina je, ubacili smo u šestu brzinu, ali ne u smislu toga da je izborna godina, nego da sve ono što smo radili u ovom periodu, dokumente koje smo prikupljali, dakle, da ih sada zaokružujemo, a osim toga primijetili smo jednu drugu stvar, dakle, ja sam predsjednik antikorupcijskog vijeća, doveo sam, dakle, ljude, relevantne svjedoke, na primjer, vezano uz INU na antikorupcijsko vijeće. I ništa se nije dogodilo. Član uprave INE, Davor Majer, je rekao da je dobio nalog da se gasi Sisačka rafinerija kako bismo dobili zeleno svjetlo za OECD. Jesu li reagirale hrvatske institucije? I znate li koje onda pitanje ide prema meni? Koji je rezultat toga antikorupcijskog vijeća? A što bismo mi trebali? Dakle, u Hrvatski sabor, u najvažniju instituciju zemlje smo doveli relevantne svjedoke koji su optužili ovu vladu za veleizdaju i korupciju. I ništa se ne događa. Ja do današnjeg dana, evo ovo je kolega Trosko, dakle ja u ovoj temi nisam, ali mi je mogu pohvatati o čemu se radi zapravo, da je Sandra Švaljek koristila kao članica savjeta HNB-a povlaštene informacije, dakle za određene transakcije na financijskom tržištu, to je ono što ja shvaćam i vjerujem i vi, jer je kompleksna tema, ali do danas mi praktički nismo dizali kaznene prijave, jer smo se nadali da će institucije nešto raditi po onom što mi iznosimo u javnost, ali očito ništa ne rade. I zato sada spremamo i ovu kaznenu prijavu vezanu s Fortenovu. Jeste li vidjeli današnju naslovnicu Nacionala? Niste? Fabris Peruško piše Zlati Hrvoj Šipek da istraži kriminalnu skupinu koja širi dezinformacije vezano uz situaciju u Fortenovi. Ja tu samo vidim ogroman strah i paniku. Niti jedan odgovor na naša pitanja i pitanja koja sam ja jučer postavio, dakle, mi do dan danas nismo dobili. Dobivamo samo optužbe kao da je Fabris Peruško nekakva stranka koja se natječe na izborima, dakle, koja napada Most na isti način kao što napada Plenković, ili bi se čak moglo reći da Plenković napada Most onako kako Vujnovac i Peruško napadaju Most, jer zapravo on je tu u podređenom položaju. Ja ponovno ponavljam pitanje i molim vas, posvetite se ovoj temi, ovo je tema zbog kojeg će hrvatski građani ozbiljno će nastradati njihovi džepovi, njihove mirovine, njihove plaće. Hrvatska će imati financijsku štetu zbog ovoga. Fabris Peruško imao call opciju da za 200.000 eura kupi ove firme koji su vlasništvu vrijednih i poslovnih prostora i zemljišta. To nije napravio. Kada ga je Todorić tužio, odnosno te tvrtke po nalogu Todorića, za najam tih prostora, on odgovara da su to fiktivne tvrtke. Kada te tvrtke preuzima Pavao Vujnovac, on sklapa nagodbu. Pitajte Plenkovića i Peruška koliko je Fortenova platila Vujnovcu na temelju tog duga za zakup. Ako je nešto platila, Fabris Peruško je u ozbiljnom kriminalu, a Plenković ga štiti. Ili je sklopljena nekakva nagodba vezana uz to, pa možda nije plaćeno za zakup tim tvrtkama, nego nekim trećim tvrtkama. Ali pitajte ga koliko je plaćeno na temelju nagodbe za zakup. A on je dao, imamo njegov pisani odgovor da su to fiktivne tvrtke i da taj dug za zakup ne postoji. Ljudi, jel shvaćate o kakvom se kriminalu ovdje radi? Ovdje su oštećeni vjerovnici Agrokora, ovdje su oštećene državne tvrtke koje su također imale udio u Agrokoru. Dobavljači Agrokora koji su imali, prema kojima je Agrokor imao dug pa su ušli, dakle dobili su svoj dio. Svi su oni oštećeni u ovom procesu. Za račun tajkuna Vujnovca. Ja sam svjestan da će se nas napadati jer drugi nemaju petlje. Drugi nemaju petlje stati pred tog tajkuna koji je za sitan honorar glumio sumo borca u Knjazovim emisijama da bi postao gospodar Hrvatske. Postavite ta pitanja, molim vas,
Fabrisu, Perušku i Plenkoviću? Je li sklopljena nagodba za dug, za zakup sa sadašnjim vlasnicima ovih poslovnih prostora i zemljišta? Hoće li po vama ove teme, evo i između osnovi ovo koje govorite, obilježiti ovo razdoblje prije izbora i vidite li vi da premijer pokušava skrenuti s tih tema pa govori nekim drugim? Pa vidjeli ste juče jedan potpuno miran aktualac do moga pitanja. I vidjeli ste koliko onda bilo povreda poslovnika HDZ-ovih zastupnika, uvreda na račun Mosta, kao na sve ostale zastupnike dotad. To vam pokazuje koliko se oni ovoga boje. I kada čujete analitičara koji priča kako tema korupcije nije tema koja zanima građane, znajte da je plaćen. Znajte da je plaćen i da radi za vladajuću većinu. I tekako je to tema koja zanima hrvatske građane. Sva relevantna istraživanja pokazuju da ljudi odlaze zbog nepravde i korupcije iz Hrvatske. I pazite, sad nam idu prodati priču da to nije tema, da to nije važno, da to nije bitno. To je itekako bitno, nije jedino važno. Važno su i rješenja koja mi imamo, važno su i veće plaće, što mi također predlažemo kroz porezna rasterećenja, ali kroz rast plaća u javnom sektoru. Pa pazite, 5000 kuna je 90-ih u javnom sektoru bila ozbiljna plaća. Ljudi su se tukli za tu poziciju. Sada nitko ne želi raditi u pravosuđu. Imamo situaciju s medicinskim sestrama. Dakle, plaće koje sada ljudi imaju u javnom sektoru u Hrvatskoj nisu dovoljne da ljudi ostanu živjeti u Hrvatskoj i da rade na tim radnim mjestima. A vlada ima novca. Prihodi proračuna su 2016. kada je Plenković preuzeo vlast bili 15 ili 16 milijardi, sad ne znam točno. 2024. godine su 28 milijardi, pa ljudi, to je duplo, to je dvostruko. Odriješi kesu Plenkoviću, imaš novca i to taj novac si stekao na račun hrvatskih građana, inflacijom si napunio proračun, daj ljudima veće plaće, ovima u javnom sektoru, a onda će se i privatni sektor morati prilagoditi. Treba ograničiti broj radnih dozvola. Zašto je Hrvatska ukinula 2021. Radne dozvole? I onda imamo agencije za uvoz stranih radnika. Ko su vlasnici agencija? Sin Katića iz Ministarstva unutarnjih poslova, državnog tajnika, i sin Tomislava Karamarka, Martin Karamarko. I uvode strane radnike, a kao velika desnica, domoljubi i to, volimo Hrvatsku. A uvozimo strance, izvozimo Hrvate, rušimo cijenu rada. O tome ćemo govoriti i to će biti teme predizborne kampanje. Dobro. Je li Božo Petrov napravio grešku kad iz pozicije predsjednika Sabora podnio kaznenu prijavu? Političkom pakiranom procesu ja ne bih govorio, jer je sam Ivica Todorić u to vrijeme, dakle to pouzdano znam, tvrdio da nije vlasnik više Agrokora, nego da su vlasnici ruske banke. Ali da je u tom procesu se određena skupina okoristila, to je ono što je sigurno. Dakle, Ivica Todorić je tada u to vrijeme na sastancima tvrdio da više nije vlasnik Agrokora, nego da su vlasnici ruske banke. Ivici Todoriću sigurno neće pomoći kaznena prijava Bože Petrova, ali ove malverzacije koje rade vladajući, nadam se da mu neće pomoći, jer će to biti na štetu svih hrvatskih građana. I svaki političar koji navija za to da Hrvatska izgubi u tom procesu ne želi dobro ovoj zemlji. Ja želim dobro i hrvatskim građanima i želim da Hrvatska dobije te sporove. Ali ovakvi ljudi koji na ovakav način vode državu, koji su doveli Fabrisa Peruška da bi on pogodovao Vujnovcu, to su oni, i ti argumenti će se sigurno koristiti, nažalost, u tim tužbama. Ali mi se moramo boriti za pravičnost. Pa ne možemo mi sada reći dogodio se kriminal, ali ćemo mi o njemu šutjeti jer bi mogao možda Ivica Todorić profitirati. Ne, nego moraju odgovarati i svojom imovinom i kazneno oni koji su taj kriminal napravili. To je ozbiljna država. Pa više nikome nikad neće pasti na pamet da napravi tako nešto. Ministrici kulture Nini Opuljen i Geodetskom fakultetu, odnosno
javili su da je prvo geodetski fakultet skenirao zgradu u kojoj se nalazi muzej arhitekture, a kojom upravlja Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, do koje snimke kasnije HAZU nije mogao doći, pa je na kraju morao sam raditi taj sken za bitno manji iznos. Ministrica tvrdi da to nije istina i da nije točno i da je laž, da je lažna vijest, da je komunikacija postojala i tako dalje i tako dalje. Kome vi vjerujete u toj priči? I još jedan mali twist, da to tako kaže, kako mislite da bi ta priča izgledala po novom kaznenom zakonu sa kažnjavanjem informatora i tako dalje i tako dalje? Pa mi ne bismo, dakle, niti jednu aferu otkrili, dakle, na temelju ovakvog zakona kojeg oni planiraju, gdje će se praktički istraživati kako je određeni novinar došao do informacija, dakle, gdje je predviđen cijeli niz istražnih radnji da se procesuira one koji su otkrili informacije. I to je ona priča, znate, kad su mene za vrijeme one afere Mreža, kaže, Grmoja je surađivao s novinarom koji je imao, pa kako ću ja doći do informacija? Kako ću ja doći do informacija? Kako ćete vi novinari doći do informacija osim ako vam ih neće otkriti netko ko nije dobio na nekakvom natječaju, koji je iz svojih financijskih interesa, dakle, nabrušen, pa daje te informacije, ili nekoga ko je ljubomora na kolegu u stranci jer napreduje puno brže, ili nekoga ko se natječe s nekim na nekakvoj lokalnoj razini unutar HDZ-a pa daje informacije. Pa većina afera koji izlazi u javnost, ajmo biti iskreni, i vi novinari, a ja ću biti iskren kao predsjednik antikorupcijskog vijeća, nisu plod nekakvog strašnog istraživanja, nego vam netko dostavi određene dokumente, pa vi to pogledate, ima li to rezona nekakvog, je li to stoji, i onda s tim izađete u javnost. To su smiješne priče kako se dolazi do informacija. Dakle, naravno da ovakvim zakonom se nastoji to spriječiti, da informacije izlaze u javnost, da se otkrivaju afere vladajućih, i to je interes Andreja Plenkovića. Njega je zabolilo ono što su izašli njegovi inicijali AP. On je jučer to rekao i čak je jednu televiziju prozvao kad je bilo uhićenje ministra, da se tada špekuliralo određenim porukama za vrijeme toga prijenosa u živo. To je ono što je njega zabolilo. I zbog toga donosi ovaj zakon. Ali ja samo jednu stvar ovdje želim hrvatskim građanima javnosti poručiti. Jesu li informacije koje određeni medij objavljuje točne ili nisu? Je li ono što jedan političar govori točno ili nije? A ne tko je izvor informacija? Znamo mi da obično oni koji daju informacije nemaju plemenite motive. Nije im na prvom mjestu, ne znam, javni interes, državni proračun, ne znam, dobrobit hrvatskih građana, nego njihov privatni interes. Pa budimo realni, to je tako. A što se tiče ove afere ministrice Obuljen, ne želim a priori bilo koga osuđivati. Ako ona tvrdi da ima korespondenciju koja demantira ovo sve, neka je objavi. I neću biti onaj koji će na prvu skakati da napadne Plenkovićevu vladu i Plenkovićeve ministre. Znači, jučer je tvrdila da ima korespondenciju koja dokazuje da to nije istina. Neka je objavi. Kratko vezano za predsjednika Milanovića i pravobraniteljicu za ravnopravnost spolova, vezano za priču oko ministra Habijana, sad pišu nova priopćenja. Ona je rekla da je zatražila podatke od Agencije za zaštitu osobnih podataka, kritizirala je potez predsjednika, koji pa sad nju proziva zašto nije reagirala kad ga je Habijan prozvao da ima i rekao da ima bipolarni poremećaj. Ma ja sam odbio općenito, dakle, Hrvatska ima puno većih problema i hrvatski građani da bi se ja upletao u takve priče koje se tiču i osobne intime i svega ostalog, dakle, uopće ne bi to komentirao, ali mogu komentirati ovo nevjerojatno glupo priopćenje pravobraniteljice. Pazite, Agencija za zaštitu osobnih podataka, to je smijurija. Dakle, ja sam se smijao na to priopćenje, ja ne znam što je toj ženi i čini mi se da se pogubila definitivno. A oko tih istupa, kvalifikacija, nikad nisam išao na takve razine, niti ulazio, dakle, u osobnu intimu, u intimu bilo koga i to komentirao javno, tako da ne želim ni ovdje. Možete prokomentirati što vam se čini nevjerojatno u tom priječenju, da se sveže tako na njenom priječenju? Pa čini mi se nevjerojatno da ona traži da reagira Agencija za zaštitu osobnih podataka. Gdje se vode ti podaci o nečijoj seksualnoj orijentaciji? Mislim, to je smiješno.
To je za plakat od smijeha, to je nadrealno.